Oni koji su vjerovali da će ljeto donijeti stanku kada je riječ o predizbornoj kampanji u Hrvatskoj, grdno su se prevarili. Čini se da će se politička kampanja lomiti baš u ovim ljetnim mjesecima kao i 2007. godine. Stoga i ne iznenađuju brojne aktivnosti vlade na čelu s Jadrankom Kosor. No koliko vrpce, temeljni kameni, predizborna obećanja i svečarske povorke mogu utjecati na birače i kako moderne kampanje izgledaju gotovo 2 desetljeća od pada socijalizma. Saša Kosanović. Ako je donedavno i bilo sumnje, one su nakon odobrenja projekta Brijuni Riviera posve otklonjene. U Hrvatskoj je započela predizborna kampanja. Prvi potez odigrala je Kosor i odigrala ga je maestralno. Jednim potezom odobrila je Istri projekt koji je HDZ opstruirao godinama, a drugim ubacila kukavičje jaje u oporbenu koaliciju jer je svojim potpisom na projekt predsjednik IDS-a Jakovčić nekoliko mjeseci uoči izbora u HDZ-ove ruke stavio moćan predizborni adut. 8 godina se to nije htjelo realizirati. 3 mjeseca prije izbora. Ja sam uvjeren da je informacija pogrešna. Dakle, to je naprosto nešto što se 3 mjeseca prije izbora ne radi. Na kritike od strane Milanovića Kosor je odgovorila ciničnim komentarom. Kako je krenulo, možemo očekivati da će možda Zoran Milanović tražiti da svi polože neku zakletvu tipa one pionirske, da će biti dobri, vjerni drugovi i da neće s drugima surađivati ni razgovarati. A čujte, ta su vremena prošla. Ovaj komentar je još jedan dokaz početka kampanje. Naime, čim se HDZ počne prisjećati komunizma, znajte da su izbori blizu. Tim više što Milanović, za razliku od Kosor, nikada nije bio ni član partije, ni polaznik partijske škole u Kumrovcu. A osim Brijuni Riviere, vlada je u Umagu, Istri, obećala i bolnicu, doduše 4. put u 8 godina, ali izgleda da ovaj put misle ozbiljno. Za Istru je ova sjednica vlade bila doista pun pogodak, jer je donijeta i odluka o sufinanciranju izgradnje dugo očekivane nove bolnice u Puli. Nakon sjednice potpisan je ugovor vrijedan 800 milijuna kuna, od kojih će za izgradnju bolnice 75% namiriti vlada, a 25% županija. Samo 12 dana prije, oporba je prilikom potpisivanja sporazuma o zajedničkom izlasku na izbore djelovala složno. Od danas, naglašavam još jednom, Hrvatska ima jasnu alternativu. S jedne strane nesposobnost, korupcija, rekao bih izgubljenost, koja sve dublje Hrvatsku povlači u glib. S druge strane je šansa i nada da je ovu zemlju moguće voditi bolje, poštenije, kvalitetnije. I zato vjerujem i u pobjedu na sljedećim izborima. Hrvatska mora i može dokazati sve ono što se od jedne normalne, uspješne europske zemlje očekuje. To nije tako lak zadatak. Vjerujem da možemo i više od europskog standarda. Posljednja 3 tjedna predsjednica hrvatske vlade provela je radno. Bila je svugdje po Hrvatskoj. Bila je tamo gdje je gorilo. Strašno, ovo izgleda strašno. Izgleda kao mjesečeva površina. Podržavala je mlade umjetnike u Gospiću, stigla pozdraviti izvjesnu misicu koja je izjavila kako je Kosor uzor u životu. Pa ćemo mi sad kavu popiti. A bila je tu i kada je trebalo ohrabriti bolesnu djecu. A super je bila. Mi ćemo cijeli stol sad prevaliti. Bravo, nećemo. Kosor je stigla popričati i sa stranim turistima. Bilo dobro. Pa fino. Lepo morje, sve lepo. Hrana dobra. Sve u redu. Naravno, odlično je kada se uoči izbora stigne završiti pokoji veći projekt, kao što je plinofikacija južnih krajeva domovine, a ne smije se zaboraviti ni branitelje, pa je Kosor prije 6 dana u Kninu postavila kamen temeljac za zgradu u kojoj će biti njihovi stanovi. Ganuta gradonačelnica tom joj je prilikom dodijelila status počasne građanke grada Knina, ali Kninjani njenu zahvalu nisu čuli jer se neplanski umiješalo nevrijeme. Zato je sunce sjalo za premijerkinog posjeta Golom otoku, gdje se našlo vremena i za šalu. Jeste vi to tekli? Naravno. Dobro. Uoči puta na Goli otok predsjednica vlade posjetila je vinograde sjeverne Hrvatske koje je uništilo nevrijeme. Tom prigodom pokazala je i veliku ljubav prema čovjekovom najboljem prijatelju. Aj dođi. Krasni pesonjak, predivni si, gledaj. Pa svi su dobri. Nećeš me gristi. Neće. Dobar si ti peso. Odi. Divan je. Divan je.
Ipak treba shvatiti hrvatske političare. Pravo je umijeće u zemlji u kojoj ekonomska kriza traje godinama, zemlji visoke stope nezaposlenosti, u kojoj ogroman broj ljudi živi na dug i jedva spaja kraj s krajem, voditi predizbornu kampanju i ponavljati obećanja u koja ni sami ne vjerujete. Stoga možemo očekivati kako nas do izbora čeka još pokoji kamen temeljac i puno vrpci koje treba prerezati. O ovoj temi razgovaramo u Dubrovačkom studiju sa Krešimirom Macanom, stručnjaka za odnose s javnošću, a na izravnoj telefonskoj liniji imamo doktora Ivana Rimca s instituta Ivan Pilar. Gospodo, dobar dan, dobrodošli i molim vas kratke odgovore. Gospodine Rimac, hoće li glasači na ovim izborima se moći prevariti olako danim obećanjima kao što je do sada bio slučaj? Pa prvo ću vas ispraviti, ja sam sa Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, a ne iz instituta Ivo Pilar. No, vratimo se temi. Mislim da se ovaj model ponavlja već dugi niz godina i sa mnoge izbore, međutim ova kampanja je počela sa nizom obećanja, a gotovo sa nijednim završenim projektom, pa je to novina. Zemlja u krizi jednostavno nije bila u mogućnosti niti jedan projekt dovesti do kraja da bi se danas otvaralo nešto novo ili nešto posebno. Međutim, veliki broj posjeta, veliki broj obećanja i naravno stalna prisutnost u medijima čine svoje i ljudi jednostavno kad povjeruju toj silnoj presiji medija koji stalno izvještavaju o novim i novim projektima i novim otvorenim mogućnostima koje će navodno uslijediti nakon izbora. Idemo do Dubrovnika. Gospodine Macan, već je počeo i rat s anketama. Kakva je funkcija anketa i treba li uopće vjerovati njima? Pa ako su ankete napravljene po svim kriterijama struke, ako je objavljen broj, uzorak, mjesto, način kako je i greška, znači način kako je anketa izvršena, onda ne bi trebalo biti problema ako iza nje stoji institut sa potpisom, jer se nitko ne želi prodati zbog jednog lažnog rezultata ankete. Tako da ove ankete u ovom trenutku pokazuju stvarno stanje stvari. Imamo dva bloka koji su vodeći, dakle koaliciju Kukuriku koja ima 37 i nešto sitno posto i nakon toga HDZ sa partnerima koji je oko 26%. HDZ pokazuje jedan blagi rast, oporavak, dok koalicija stagnira, dapače pada u odnosu na onaj vrhunac koji su imali. Kako komentirate to, a i mnogi tvrde da je Jadranka Kosor preaktivna u ovim ljetnim mjesecima, ako ćemo govoriti o kampanji, dok Zoran Milanović aktivno šuti, ako mogu to tako reći? Birači očekuju lidere koji će izvući građane iz krize, koji će donijeti rješenje za građane da žive bolje, recimo koji će riješiti ovaj švicarski franak, ovaj problem sa njihovim ratama, s kreditom, koji će riješiti njihove svakodnevne probleme, naći posao njihove djeci. I oni, ovo što je rekao kolega Rimac, oni gledaju tu televiziju i onda jednostavno onaj tko se pojavljuje češće, ko se pokazuje kao brižan, kao netko ko hoće biti pravi lider, jednostavno dobiva mjesto kod njih u njihovim glavama, stvara se dojam da se radi o pravom lideru. To ne možete postići da se ne pojavljujete i da vas nema nigdje. I tu definitivno gospođa Kosor u ovom trenutku radi pravi posao. Gospodine Rimac, koliko će HDZ u svojoj kampanji moći iskoristiti potpisivanje ugovora o ulasku u Europsku uniju? Pa, nažalost, potpisivanje će vjerojatno nastupiti nakon samih izbora, međutim, sigurno će se ta tema vrtiti cijelo vrijeme izbora i to će biti jedan od glavnih, ja bih rekao, garanata za sve ove sadašnje aktivnosti i sve započete aktivnosti u vidu obećanja da će kad uđemo u Europsku uniju naravno poteći novci iz različitih fondova i da će naravno biti primamljivije investitorima i da će biti mnogo lakše živjeti unutar Hrvatske. Naravno, to sve ovisi o jednom događaju koji će se dogoditi također iza izbora, za koji u ovom trenutku niko ne preuzima odgovornost, a to je sam referendum koji bi trebao uslijediti nakon potpisivanja pristupnog ugovora. Kratko, koliko je po vama jaka Kukuriku koalicija i je li Jadranka Kosor potpisivanjem ugovora s Jakovčićem unijela nemir u njihove redove? Pa mislim da je
Jadranka Kosor i njen tim da su ovim potezom sigurno unijeli izvjesni nemir i na kraju krajeva malo i tu koaliciju doveli u vrlo nezgodan položaj u odnosu prema javnosti, jer odbijanje ponude da se otvori jedan takav veliki projekt bi bilo stvarno nepoželjno u očima javnosti i stvorilo bi krivi dojam o gospodinu Jakovčiću, a s druge strane od potpisivanja takvog sporazuma je dovelo u takav položaj gospodina Jakovčića da on u stvari podržava kampanju suprotstavljene strane. Naravno, taj potez i takvih poteza uvijek ima u kampanji i ovaj put mislim da je tim Jadranke Kosor jako dobro odradio upravo taj marketinški potez za svoju kampanju. Idemo do Dubrovnika. Gospodine Macan, evo, kako ocjenjujete situaciju u Kukuriku koaliciji? Jesu li pokazane prve slabosti ili je možda i ta koalicija izvukla nekakav profit? Pa gledajte, niti jednu koaliciju nije lako voditi, naročito ono koja nije čvrstom rukom vođena, u kojoj de facto imamo jednog jakog partnera i par satelita. Ovdje se radi o jakim partnerima, svak sa svojim ciljevima, prioritetima i mislim da je dobro da se dogodilo sad, na početku kampanje, jedno ovako proklizavanje, pa će vjerojatno imati vremena da se uigraju, hodaju u nastavku kampanje. Mislim da dugoročno neće biti nikakve velike štete po koaliciju. Koalicija ostaje zajedno, ali je pokazala da ima škripova u koji se može gurnut onako klin i eventualno koji bi mogao dovesti do raspada koalicije. Koliko će bivši premijer Sanader biti prisutan u kampanji? A koliko se dogovore. Vidite da ga nema sad nigdje, tako da u principu može ovako ostati, a ne mora biti. Kukuriku koalicija opterećena mogućom presudom Radimiru Čačiću zbog prometne nesreće u Mađarskoj. Ivan Jakovčić se spominje u slučaju Hypoa. Što je sa čvrstoćom HDZ-a? Danas smo dobili informaciju da je zapravo i svoju kandidaturu za izbore podnio i Tomislav Karamarko. On je ovako, vrlo jednostavno priča. U ovom trenutku gospođa Kosor ima te svoje adute. Jedan je znači potpisivanje sporazuma s Europskom unijom, drugi je antikorupcijska borba. I ona će jednostavno to pokušati maksimalizirati koliko može i svakodnevno pokazivati kroz rezultate sve ono što radi da su to aduti s kojima će se nastaviti i kasnije u drugom mandatu ako ga dobije. Zato joj trebaju nova lica jer su stara lica kompromitirana kroz brojne afere, brojne situacije koje su do sad izložene u javnosti. I ona tu uvodi ljude koji bi joj mogli pomoći. Jedan od njih je definitivno ministar unutarnjih poslova koji je pokazao da policija radi jedan korektan, profesionalan posao do sada. S druge strane, koalicija Čačić, ja sam mišljenja bar da ovaj slučaj, sve dok ne bude pravomoćne presude, ne može utjecati toliko na sam rejting gospodina Čačića, jer on se jednostavno s njim dobro nosi komunikacijski. Njemu to ne predstavlja problem, jer on je svoju krizu, katarzu kroz to prošao, izašao je pred javnost, rekao je što se dogodilo i uspješno se nosi s tim problemom. Da se ne nosi, da on bježi od tog problema, to bi bila druga priča. On se s tim problemom suočava i gledajući vas u oči. Bez obzira na konačan sud koji će biti. Hvala. Za sada idemo do gospodina Rimca. Evo, kako komentirate eventualno uključenje Tomislava Karamarka u kampanju? Mislim da je gospodin Karamarko već iskazao svoje ambicije za sljedeće izbore kroz nekoliko svojih istupa, kroz posjet Blajburgu, kroz nekoliko intervjua. On je iznio praktički svoje političke stavove, a ne stavove nekoga ko vodi unutrašnje poslove i bilo je jasno da će on biti jedan od tih novih kandidata ili novih lica koje će se pojaviti na listama HDZ-a. Mislim da je to bilo i za očekivati jer na kraju krajeva svi ministri koji sada kotiraju relativno dobro u vladi Jadranke Kosor imaju potencijala da postanu u izborima nekakav, da tako kažem, novi lik HDZ-a. Pogotovo ministri koji su na svojim funkcijama manje od 2 godine jer se za njih teško može vezivati ona stara prošlost koja je vezana za gospodina Sanadera. Gospodine Rimac, hvala na gostovanju u emisiji. Također se zahvaljujem i gospodinu Krešimiru Macanu. Hvala još jednom. Hvala vama.